Dobar vam dan, poštovani. Vrijeme je za naš dnevnik, evo što smo izdvojili. Kroz natječaj Inova poduzetnicima, bez obzira na veličinu njihova poduzeća, na raspolaganju stoji 100 milijuna eura od 1. lipnja. U Županijskoj ulici započeli radovi na rekonstrukciji te prilagodbi materijala i izgleda sa središnjim trgom vrijedni 1,5 milijuna kuna. Prema mišljenju predsjednika Hrvatske liječničke komore, KBC Osijek kadrovski i infrastrukturno najgori u Hrvatskoj. 100 milijuna eura od 1. lipnja stoji na raspolaganju poduzetnicima bez obzira na veličinu njihova poduzeća. Resorni ministar Tomislav Panenić na konferenciji u Osijeku istaknuo je kako je riječ o jednom od najkompliciranijih natječaja, no da to ističe samo zato da poduzetnici prije prijavljivanja nekoliko puta provjere dokumentaciju. No, ministar je iskazao i svoje nezadovoljstvo zainteresiranih poduzetnika koji su se odazvali na osječku konferenciju koja je pokrivala svih 5 slavonskih županija. 100 milijuna eura stoji na raspolaganju od 1. lipnja mikro, malim, srednjim i velikim poduzetnicima. Uvjet je da poduzetnik provodi projekte istraživanja i razvoja u skladu s identificiranim prioritetnim tematskim i podtematskim područjima takozvane strategije pametne specijalizacije. Priprema samog ovoga natječaja kroz razvoj strategije pametne specijalizacije potrajala je jedno vrijeme, tako da se mnogi od poduzetnika već upoznali, oni imaju spremne projektne ideje, već su u visokoj fazi i jedva su čekali da se otvore natječaj. Prema tome, od stupanja evo, i mog mandata smo aktivno radili na tome da se usvoji. Tamo je krajem 3. mjeseca bilo usvojena strategija pametne specijalizacije i odmah nakon toga uslijedilo je otvaranje natječaja. Iako je ministar uoči konferencije izjavio kako očekuje da će se dobar dio novca sliti i u Slavoniju i Baranju, jer osječko je predstavljanje bilo namijenjeno poduzetnicima svih 5 slavonskih županija, u svome uvodnom govoru iskazao je razočarenje odazivom. No, isto tako najavio je da će se očito morati još pokoji put organizirati slične konferencije. 1.6. idu prijave do 2019. ili do iskorištenja sredstava i će i novi natječaj, prema tome i oni koji nisu do sada možda stigli pripremiti ili će im priprema potrajati duže, ja i ovim putem uvjeravam da će sredstava biti dostatno i da krenu, ako trebaju u ovome trenutku, da aktivno pripremaju svoje projekte. Naglasio je kako je ovo jedan od najkompliciranijih natječaja, no to ne znači da treba odustati u startu. Naprotiv, rekao je, treba se i nekoliko puta posavjetovati prije predaje dokumentacije, jer sredstva su višeno izdašna, od najmanje 25 tisuća eura do čak 7,5 milijuna eura. Sredstva neće se čekati, nije do zatvaranja natječaja, nego kako koja bude aplikacija dolazila, koja udovoljava uvjetima natječaja, mogu odmah krenuti. Ovaj natječaj usko povezuje znanost i poduzetništvo. Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija ima dosta iskustava kada su u pitanju povezivanje znanosti i gospodarstva, stoga ne čudi da ih zanima što donosi Inova. Dug je popis ovih firmi s kojima surađujemo, recimo područje elektrotehnike, područje računarstva, ono što je nama najznačajnije, ono što je područje iz fakulteta, tako da recimo to su područja, što kažu, vrlo perspektivna je, tako da su jednostavno to područja na kojima fakultet treba i mora sudjelovati, mora se pojavljivati. Cilj kojemu teži i gradska uprava je pomoći da se inovativnost koja se rađa u znanstvenim krugovima poveže s gospodarstvom kako bi zaživjela. I znanstvenici naravno žele da njihova istraživanja ne ostanu stvari na papiru, a toga doista na našem sveučilištu imamo. Puno se radi, puno se istražuje, puno se toga novoga stvorilo i vjerujem da postoje tvrtke koje su zainteresirane, da ukoliko postoje novci koji se za to mogu iskoristiti, ukoliko se ne mora u potpunosti vlastita sredstva angažirati, da će to sasvim dobro funkcionirati. Potporne institucije kod nas postoje, dakle postoji način za potražiti i savjet. Grad Osijek je tu uvijek na raspolaganju i evo doista se nadamo dobrim stvarima u budućnosti. Ukratko, ako imate gotov projekt, požurite jer čim bude odobren, sredstva vam sjedaju na račun. S druge strane, ako i nemate, stignete ga napraviti, s obzirom da je krajnji rok 2019. godina. Počeli su radovi na jednoj od većih investicija u središtu Osijeka. Započela je rekonstrukcija te je prilagodba materijala i izgleda Županijske ulice sa središnjim trgom. Radovi u prvoj fazi obuhvaćaju popločavanje i sadnju drvoreda duž jedne strane Županijske ulice i to u dijelu od raskrižja sa ulicom Hrvatske Republike do središnjega trga, a u konačnici će središtu Osijeka dati sasvim nov izgled. Osim toga, od danas se nov način prometovanja uvodi na još jednoj osječkoj prometnici. Asfaltirana je
i za dvosmjerni promet otvorena ulica Bartola Kašića uz zgradu policijske uprave. Županijska ulica i Osječki središnji trg trebaju izgledati kao jedna cjelina, a skladan i moderan izgled nastojat će se postići kroz veliki projekt svojevrsne preobrazbe Županijske ulice koji je počeo. Po završetku radova će šetnja Županijskom voditi popločanim i ozelenjenim nogostupom koji će se izgledom nadovezati na središnji trg. Ovo je jedna od većih investicija u ovoj godini u gradu Osijeku i to u središtu grada što ima posebnu vrijednost, ne samo za izgled, nego obnavljamo infrastrukturu i stavit ćemo to u funkciju, pratit ćemo materijale i izgled glavnog trga. Podijelili smo to u dvije faze. U ovoj prvoj fazi radimo ovu stranu na kojoj se sada nalazimo i to je vrijednost radova negdje oko 1,5 milijuna. Uvodimo drvored, dakle zelenilo, i pripremamo se za drugu fazu u kojoj ćemo onda preći na drugu stranu. Radovi su počeli prije plana kako bi se što prije završili, a Osječanima se još tijekom najljepšeg doba godine predalo na korištenje Županijsku u novom ruhu. Ono što je najvažnije, počinje završni sloj i mislim da ćemo to napraviti. Planirali smo negdje oko ljeta, ali na intervenciju i građana i kako smo sve pripremili, krenuli smo ipak nešto ranije jer mislim da ovako devastirani prostor u centru grada, grad Osijek ne zaslužuje i zato taj dio posla odrađuje. Riječ je u prvoj fazi, dakle, o sanaciji nogostupa, čemu prethode svi prethodni radovi, vodovod je svoje radove završio, kanalizacija se priključila projektu, HEP ODS, znači distribucija, također izvodi radove na sanaciji elektroinstalacija, izvođenju, kabliranju i ostalim radovima u tom obuhvatu, kako se nakon opločenja, dakle, to je poanta, da se površina od nekih 1,5 kvadratnih metara samo nogostupa, dugačkog preko 200 metara, ali na ovom potezu je širina od 6 do 7 metara, na ovom dijelu je čak 40 metara širine, dakle oblaže kockama kao što je to na trgu i području oko trga. Svi ovi radovi se obavljaju kao uvod u buduće urbanističko rješenje koje će postupno Županijsku ulicu pripremiti za širu pješačku komunikaciju. Pa mi planiramo svakako napraviti jednu pravu pješačku zonu, ali zato treba još niz zahvata, analiza, vidjeti kako to odraditi. Dakle, dugoročno planiramo cijeli taj prostor nivelirati, urediti ga sa istim materijalima, ali ono što je najvažnije, dakle, bit će sasvim drugačije i rasvjeta, jer i sad ćemo položiti samo infrastrukturu i pripremiti sve što treba, ali u svakom slučaju u budućnosti ova ulica će izgledati sasvim drugačije. A sasvim drugačijeg izgleda, ali i funkcije od danas i ulica Bartola Kašića kod policijske uprave, konačno postaje dvosmjerna. U svrhu uvođenja dvosmjernog prometa na ovoj dionici napravljeni su, znači, svi elementi niskogradnje, novi sloj asfalta, odvodnja je korigirana, napravljeni su novi slivnici, rubnjaci, evo, na zadovoljstvo svih sad će građani moći ovdje prometovati. Dionica obuhvaća 300 četvornih metara. Radovi vrijedni 210 tisuća kuna trajali su 2 tjedna, a završili danas. Unaprijedit će promet i poboljšati dostupnost dvaju kolodvora. Riječ je o novoj zapravo gradskoj prometnici, jer ovo što je do sada bila ova ulica, bila je slobodna za promet u jednom smjeru, znači samo u smjeru prema istoku, i to za interventna vozila, policije i hitne pomoći. To je uvelike otežavalo promet javnom gradskom prijevozu u novom autobusnom kolodvoru, jer su za svaku liniju zapravo morali izlaziti preko Kačićeve ulice, bilo na Gundulićevu, odnosno u centar grada, a ovdje je direktna, dakle, transverzala. Najvažnije je, dakle, da sve ono što je sporno, što pravi nekakve točke koje su točke prijepora, mi ih raščišćavamo, mi ćemo i otvaramo sav ovaj prostor za normalnu komunikaciju naših građana. Obližnja površina privremeno će se pak predati na korištenje MUP-u za parkiranje službenih vozila. Grad Osijek nastavlja uklanjati ruševne objekte i divlje deponije koje predstavljaju sigurnosni rizik za građanstvo. Uklonit će se dio ruševine u Kišpatićevoj ulici koja je srušena u eksploziji plina prije godinu dana, a zimus je dio ostatka kuće izgorio u požaru. U ulici Bana Jelačića u Višnjevcu uklanja se divlja deponija i to s privatne parcele, a grad je stvari preuzeo pod svoje nakon što se vlasnik oglušio na nekoliko upozorenja da ukloni otpad. Prije godinu dana u Kišpatićevoj 70 izbila je eksplozija zbog plina, a onda je zimu su slijedila nova tragedija. Zimu sam ja svijeću imao upaljenu, pa su mačke prevrnili, tako da mi onaj drugi kuće, dio kuće, jel, izgorio.
Iako je grad osigurao smještaj Edi i njegovoj sestri koja je teže ozlijeđena prilikom eksplozije plina sve do danas, Edo nije želio napustiti ono što je nekada bio njegov dom. Moramo iz higijenskih razloga, jer ovo je zapravo opasno iz zdravstvenih razloga, ali isto tako i sigurnosni. Bojimo se i za njegov život, a i za život svih ovih sugrađana ovdje. Mi ćemo ovo počistiti, naći ćemo rješenje u kojem ćemo pokušati i njega zadovoljiti i zadovoljiti naše sugrađane susjede, da se to očisti i mislim da ćemo pronaći neko rješenje. I sam Edo svjestan je da se ruševina mora ukloniti, pa je spremno prihvatio ponudu iz gradske uprave. Pametno, ja novaca nema da porušim, a ni seka ima mirovinu, dok plati režije, dok plati ovo, dok plati ono, ostane 100-200 kuna valjda. Susjeda Mirjana nada se da će uklanjanje ruševine značiti i kraj njihovim mukama, jer im se dio Edine kuće urušava u dvorište. Kad nam je bila eksplozija, pa nam je uništila nam je cijelu kuću. Popucala nam je i fasada i krov i sve. Evo vidimo, ovdje ste neka priručna rješenja sami morali zapravo poduzeti kako vam ne bi palo u dvorište. Da, jesmo. Morali smo poskidati gredi, to sve da nam ne treti kuće. Gradska uprava uhvatila se u koštac s rješavanjem ovog problema. Ovo pokazuje da imamo apsolutno razumijevanje za naše ljude. Pogledajte vi samo kako to izgleda unutra, to jednostavno se mora očistiti, jer ne možemo dopustiti ni zbog njega, ni zbog susjeda da to ostane ovako kako je do sad bilo. U ulici Bana Jelačića u Višnjevcu uklanja se divlja deponija s privatne parcele. Višnjevac je urbaniziran, Višnjevac je dio grada i pozdravljam odluku gradonačelnika ovo što čini po gradu, tako i u Višnjevcu, da se uklone divlje deponije. Ruševni objekti koji ne služe svrci, koji su postali i deponija drugih građana koji odlažu svoj otpadni materijal. Ovdje je zaista ovo predstavljalo ruglo. Evo, zahvaljujem se još jednom na toj odluci gradonačelnika. Gradska se uprava morala upustiti u uklanjanje ove deponije samostalno nakon što se vlasnik već oglušio na nekoliko upozorenja. Mi potičemo građane da razmišljaju o tome. Čak smo ovim dotičnima slali dopise, zahtijevali da oni to odrade. No, međutim, evo, slika financijska, gospodarska građana nije taka da mogu sami, ne znam što bih rekao na to. Volili bi da je bolja slika da građani to učine, ali mislim da će grad i gradonačelnik kroz neke odluke prisiliti pa građane da budu savjesniji, jer dosta tih objekata čine ugrozu stanovništvu, jeli, crepovi opadaju. Na ovaj način iz gradske uprave dokazuju kako je jednako važan svaki dio Osijeka. Gradska uprava vodi računa o cijelom svom gradu, jednako u Višnjevcu, Sarvašu i centru grada. Ali možda ono što je najvažnije, u ovom mandatu ću rušiti, a u sljedećem ću samo graditi. Klinički bolnički centar Osijek kadrovski je i infrastrukturno najgori u Hrvatskoj, pa je pred novim ravnateljstvom jako puno posla. S tim zabrinjavajućim riječima u javnosti izišao Trpimir Goluža, predsjednik Hrvatske liječničke komore, nakon prvoga sastanka s novom bolničkom upravom KBC-a Osijek. Prvi interdisciplinarni sastanak u KBC-u Osijek nakon godina nesuradnje. Za istim stolom novo ravnateljstvo centra, predstavnici Hrvatske liječničke komore, zamjenica ministra, analiza zatečenog stanja i više nego zabrinjavajuća. Mi smo jako dobro upoznati sa situacijama u hrvatskim bolnicama jer smo unatrag 3 mjeseca prošli cijelu Hrvatsku, sva županijska povjerenstva i razgovarali sa vodećim ljudima svih zdravstvenih institucija, gotovo svih zdravstvenih institucija u državi. Reći ću vam da je situacija u kliničkom bolničkom centru Osijek sigurno najlošija od svih kliničkih bolničkih centara u državi. Kako kadrovski, tako i infrastrukturno. Infrastruktura je u svakom slučaju velik problem, pogotovo na ovom zavodu za radiologiju gdje smo mi izvršili izvanredni stručni nadzor. Obzirom da je spomenut stručni nadzor komore na našem zavodu za radiologiju, ja bi ovoga trenutka evo bila spremna izjaviti da smo mi isplanirali kroz 3 do 4 mjeseca riješiti problem novog CT aparata za osječki KBC i do kraja godine, ukoliko sve prođe u redu, sa natječajem još jednoga. Međutim, postoje i određene kadrovski problemi koji su jedna uobičajena pojava u hrvatskom zdravstvu. U Osijeku je to naglašenije nego u svakom slučaju u Zagrebu, Rijeci,
ili Splitu. Ne planiramo nikakva otpuštanja, nego ćemo određenim preraspodjelama učiniti bolju učinkovitost, znači djelatnika u kliničkom bolničkom centru. Vidjeli ste već do sada u našim izjavama da određena postoji i nasušna potreba za medicinskim sestrama i određenim zdravstvenim kadrovima koji su do sad bili u deficitu. Naravno da odlukom postojećeg našeg ministra je omogućeno zapošljavanje zdravstvenog kadra. No taj zdravstveni kadar u sve većem broju odlazi iz naše zemlje trbuhom za kruhom, pa Hrvatskoj danas fali oko 4000 liječnika specijalizanata. Prosječno u Hrvatskoj u zadnjih 5 godina sam rekao 500 studenata medicine završi studij, a u sustav uđe svega oko 220 ljudi. Znači mi gubimo gotovo 300 ljudi, što je zabrinjavajuće. Osijek ima tu prednost da je sveučilišni grad, pa će dio djelovanja nove uprave KBC Osijek biti usmjeren na medicinski fakultet. Uz to, sastanke ovakvog tipa, pa i druženja s medijima, planiraju prakticirati znatno češće nego li prijašnja uprava. Problematična je bila sama suradnja i sa komorom, nije se o svemu pitala struka, tako da taj obrazac ponašanja mislimo promijeniti. Ja sam siguran da je kolegama itekako stalo da građani Osijeka i građani Slavonije dobivaju kvalitetnu zdravstvenu skrb. Tijekom redovite konferencije za novinare u Policijskoj upravi Osječko-baranjskoj izvijestili su kako je razotkriven i uhićen osumnjičenik za ubojstvo umirovljenice prošloga tjedna u Osječkom blok centru 2. U policiji su naglasili kako su im tijekom složene istrage od velike pomoći bile i dojave i zapažanja građana, djelatnika okolnih lokala kao i snimke nadzornih kamera. Djelatnici službe općeg kriminaliteta Policijske uprave Osječko-baranjske razriješili su slučaj nedavnog ubojstva umirovljenice u njezinu stanu u središtu Osijeka. Nakon složene istrage u kojoj je obavljeno više od 100 informativnih razgovora, uhićen je 43-godišnjak s područja Bjelovara. Utvrdili smo postojanost osnovane sumnje da je 43-godišnjak sa područja Bjelovara 17. na 18. 5. ove godine ušao u stan oštećene i u namjeri da je liši života i na taj način se domagne vrijednih predmeta i na taj način se okoristi. Istu usmrtio, nakon čega je ostvario nepripadnu imovinsku korist u iznosu od 8500 kuna. Ovim kompleksnim kriminalističkim istraživanjem obavljeno je preko 100 provjera obavijesnih razgovora, gdje smo nedvojbeno dokazali da je ista osoba počinitelj navedenog kaznenog djela, te je dana 21.5. prepraćen u pritvorsku jedinicu Policijske uprave Osječko-baranjske. Osumnjičenog se tereti za kazneno djelo teškog ubojstva za što je predviđena kazna zatvora 10 godina ili kazna dugotrajnog zatvora. Policiji su u radu od pomoći bili građani, što pokazuje da obraćaju pozornost na okruženje i eventualne sumnjive prilike, kažu. Građani su bili izuzetno kooperativni i puno su nam pomogli oko svega toga. Naravno, mi ne možemo tu govoriti o očevicima, to je jednostavno u tajni mjesta događaja. I ne samo građani, nego gdje god smo se obratili za pomoć od zaštitarskih tvrtki pa nadalje, svi su nam zaista izašli u susret i pridonijeli da riješimo ovo relativno brzo. Policija je od aktivnosti tijekom prošlog tjedna izdvojila i razotkrivanje osumnjičene 19-godišnjakinje koju se tereti za niz teških krađa i provale u obiteljske kuće u Osijeku. To je bilo 5 teških krađa na području Osijeka, gdje je djevojka tijekom svibnja provalila u više obiteljskih kuća, ukrala je dokumente i nakit, krađama je vlasnicima počinila štetu od nekoliko tisuća kuna. Od drugih aktivnosti pak policija je tijekom vikenda ubilježila najviše prometnih nezgoda, ukupno njih 19, ali srećom bez poginulih osoba. Unatoč jednoglasnoj odluci Gradskog vijeća još u prosincu prošle godine i silnim dopisima Ministarstvu znanosti, obrazovanja i športa te drugim relevantnim institucijama u državi, učenici Osječke osnovne škole Franje Krežme i dalje svoje školsko igralište gledaju s krive strane ograde, pa je stigao novi apel za konačno rješavanje nastale situacije. Građanski neposluh u režiji učenika 3. razreda Osječke osnovne škole Franje Krežme
jer za razliku od 50-ak prijašnjih generacija, ove trenutne školsko igralište gledaju s krive strane žice. Na njemu je sada parkiralište za zaposlenike Filozofskog fakulteta, jer zemljišne knjige kažu kako je čestica u njihovom vlasništvu. Mi smo mislili da će se ovaj problem puno brže i puno ranije riješiti i ovo je za nas zaista neočekivano. Neočekivano je zato što djeca trebaju svoj prostor. Neočekivano je i zato što smo mi zaista sve poduzeli. Znači sve smo to poslali ministru, poslali smo gradonačelniku, rektoru i nažalost rezultat svega toga je ovo iza mene. No do dana današnjeg ništa nije urodilo plodom. Ovaj status quo najviše odgovara fakultetu, a najmanje onima do kojih nam je navodno najviše stalo. Teško je uopće izmjeriti štetu kojim se nanosi ograničavanjem boravka, kretanja i igre na otvorenom. Mi ovdje ne pričamo o nekakvom privatnom vlasništvu nečem. Govorimo o tome da ova djeca koriste to igralište i sva ova igrališta. Ja sam nekad ovdje igrao košarku 50 godina od kad postoji ova škola. I da svaka čast fakultetu ako doista ima potrebe za rješenjem svoga parkinga. I to isto treba nekako naći modus kako da se riješi. Ali je doista zbog ovih nekoliko automobila koje treba pomaknuti, nema razloga da ova djeca nemaju igralište. Unatoč pokušaju da se razgovorom i dogovorom riješi novonastala situacija, cijeli je slučaj u konačnici završio na sudu. Ovo se surađeno kao školsko dječje igralište, a ne kao parkiralište. Zbog toga je Filozofski fakultet trenutno na sudu, zato što je građevinska inspekcija izašla na teren i ustanovila da oni nemaju dozvolu ovo raditi. Ono što nas sve ljuti, što mi svi kao porezni obveznici izdvajamo kroz poreze njihove plaće, a oni našoj djeci uskraćuju pravo na igru. Na ovom parkiralištu imamo 30 parkirnih mjesta. Usporedite to sad 300 djece koji idu u ovu školu. I kada postavljamo da li je to pravno pitanje, to nije pravno pitanje, to je moralno pitanje, etičko pitanje, to je pitanje zdravog razuma. I mislim da smo svi zajedno, građani ovog grada sa institucijama, podbacili u odnosu na prava naše djece. Ako već ovo nije dovoljno, poslušajmo što kažu oni koje je ovaj slučaj najviše pogodio. Ja bi, ako si zamolila ih da se maknu, a ako ne žele, onda bi sama srušila. Srušila bi ovo parkiralište, ha? Da. Jako nam nedostaje igralište, zbog što pa sad smo u dvorani, a igralište je prelijepo. Uvijek smo se igrali lovice, igrali nogomet, ovako sunčanim danima i bilo nam je odlično. Sada, nažalost, toga nema. Da, nažalost. Vratite djeci igralište. U Istarskom Novigradu završeno je juniorsko svjetsko prvenstvo u kuglanju na kojem su u sastavu hrvatske reprezentacije nastupili i Osječani Matija Tutnjević i Dario Radoš, mladi članovi KK Osijek. Posljednjega dana prvenstva u pojedinačnim natjecanjima Tutnjević je srušio 641 čunj, što je bilo dovoljno za četvrto mjesto, dok je Dario Radoš sa srušenim 631 čunjem zauzeo šesto mjesto. Nakon juniora Istarski Novigrad ovaj će tjedan ugostiti i najbolje seniore na šestom pojedinačnom svjetskom prvenstvu u kuglanju. U konkurenciji 64 kuglača je iskusni osječki reprezentativac Mario Mušanić, koji se također nada dobrim rezultatima i plasmanu. Sutra će prevladavati promjenjivo, nestabilno i svježije vrijeme nego danas, osobito u kopnenim predjelima. Posvuda će biti povremene kiše, lokalno i pljuskova uz koje mjestimice moguće i grmljavina. U kopnenim će predjelima biti slabog do umjerenog sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka će biti između 6 i 13 celzijevih, dok u najtoplijem dijelu dana kopnene predjele očekuje od 16 do 22 stupnja. Bilo bi to sve za danas. Hvala vam na pozornosti i pozdrav za sutra. Doviđenja!